Danas je s nama uh, gospođa Marina iz uh, Terase, uh, brenda, novog brenda. Uh, pa evo, prepustimo gospođu Marine da nam nešto kaže o brendu. Uh, znači, Terase je nastala u Puli. Uh, Brend sam se trenuo razvijati 2022. godine, početkom 2022. Uh, vizija Terase je stvarati održive proizvode za vajsku upotrebu. Od lokalne sirovine, lokalni domaći dizajneri, održivost biti je u, u našoj nekakvoj srži ići u putevima održivosti. A koja vam je glavna, uh, nekakvi glavni proizvod koji koji proizvodite. Znači, prvi proizvod je kuhinja Sol. To je modularni kuhinski sustav koji se sastoji od četiri modula u šest dimenzija. A imate uh, kao custom made ili su svi... Znači, imamo četiri modula. U raznim dimenzijama koji se lako prilagođavaju prostoru. Imamo modul 45, 60, 120 i 90. Koristimo hrvatski hrast i istarski kamen. To su kao vanjske kuhinje, majs ili... Predpostavljam da je to povezano sa Istrom i, i cijelim konceptom našeg mora Vjerujem općenito da će ljudi htjeti više vremena provoditi vani. Jer danas je dosta život užurban stresan... Uh, i vjerujem da u biti taj vanjski prostor ljudima daje, to je prostor za opuštanje ako je kuhamo unutra onda je to nije više to neki žita. nego je onako nešto što radiš jer znači, mora bi... tako je tako je. U biti da se vani, da ljudi provode više vremena vani i da imaju funkcionalan vanjski prostor uh -huh. znači te kuhinje u principu možete staviti na svoj balkon terasu i možete u principu kuhati vani tako Um, evo, koliko, koliko vas ima u firmi? Nas je devet. 9. da. Mlađi, stari? Pa mlađi, u prosjeku smo svi tu do, pa, do 45. Vači mlađi. Mlađi, da. Jel ma možete još reći um, kako ste došli do, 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 ideje. do ideje. do proizvodnje? Biti smo se bavili namještajem, stolarija, istraživali smo razne materijale radili smo s drvom, radili smo s getakom, smo s umjetnim materijalima i htjeli smo u biti raditi s prirodnim materijalima. Više vjerujemo u prirodnim materijale, ne želimo raditi sa umjetnim materijalima. Aha, znači prije trase je bila... Pa. Da, bio drugi pa, Radili smo namještaj, namještaj po mjeri i onda smo razvili sol. A, imate neke daljnje ciljeve? Pa, dakle. Imamo daljne planove, i glavno će to biti namješta za vanjsku upotrebu. Tržište nam je i Hrvatska i Europa. U ovom trenutku smo krenuli kod Hrvatskom. Ovo nam je prvi sajam. Domaće, lokalno, pa ćemo onda daje. Znači, od manjeg na globalnu. Tako je. Eto, puno vam hvala. Držimo vam fige za razvoj brenda. Hvala. I ništa. Proizvajte nam kutnu. <laughs>